mislim da neće biti problema, evo kad dođe gosti. Pozdravljam ovdje u Čučerju, u centru, ispred nekadašnjeg doma, društvenog doma, doma mjesne samouprave. Želim se zahvaliti što ste svi skupa došli danas ovdje. Prije svega predsjedniku vijeća gradske četvrti, gospodinu Slišku, i našem gradonačelniku, gospodinu Tomaševiću. Kao što sam prije napomenuo, nalazimo se ovdje u centru gdje je bio društveni dom Čučerje. Cijeli projekat je krenuo prije dvije godine, nakon potresa, gdje smo izgubili dom koji je ovdje bio naše okupljanje, gdje su mještani mogli i udruge mogli raditi i međusobno se družiti. Kako je društveni dom stradao u potresu, bilo je potrebno srušiti postojeći i napraviti sve potrebnu dokumentaciju da bi se sagradio novi. Ja se ovom prilikom želim zahvaliti svima koji su radili na tom projektu. Želim pripomenuti da uz međusobnu suradnju mi danas ne bi bili ovdje i ovako relativno kratkom roku uspjeli otvoriti radove na novom društvenom domu. Evo, još jedan put svima skupa, na čelu sa gradonačelnikom, ja se svima zahvaljujem. Smo u najkraćem roku kao gradska četvrt i u bivšem mandatu i sadašnjem smo pokrenuli odmah akciju obnove doma, odnosno dali smo da se rade projektna dokumentacija. Zadovoljni smo sa brzinom ovoga projekta. Ja bih se zahvalio projektantima isto na njihovom predanom radu. Godinu dana je rok za izvršenje radova. Ja se nadam da će to biti tako. Ako koji mjesec i prođe, nikome ništa, najbitnije je da je to da se to krene. I sad je toliko pa kad se završi sve, onda možemo se skupiti ponovo, pa ćemo onda malo to drugačije. Hvala lijepo. Svim građanima Čučerja i okolnog naselja, predsjedniku gradske četvrti gospodinu Dubrova, gospodinu Slišku, i predsjedniku mjesnog odbora Čučerja, gospodinu Pinturu. Isto tako tu su i pročelnik mjesne samouprave i zamjenik gradonačelnika i svima vama iz medija, isto tako lijep pozdrav. Ono što mene na neki način veseli, a opet i rastužuje, da je potres bio prije gotovo 3 godine. Ovdje je bio zapravo srce potresa, epicentar na neki način, možemo reći, potresa koji je potpuno promijenio život grada Zagreba, povijest grada Zagreba, i ono što je u tom potresu osim obiteljskih kuća stradalo jest i ovaj društveni dom. A društveni dom je bio doista centar društvenog života Čučerja, gdje mnoge sportske, kulturne i druge udruge su imali različite aktivnosti. Tu je bio isto tako i centar mjesne samouprave, gdje su održavali sjednice vijeća mjesnog odbora. I u tom smislu je doista bilo šteta da je toliko prošlo, a opet s druge strane, kad smo došli, smo prionili poslu na inicijativu vijeća gradske četvrti godine Dubrova i mjesnog odbora, da se pokrenu svi projekti, da se ovdje, da se sruši, ali da se izgradi novi društveni dom. U tom smislu grad Zagreb je osigurao iz proračuna nekih 10 milijuna kuna, to je oko 1,4 milijuna eura, kako bi se ovaj društveni dom izgradio u sljedećih godinu dana. Danas započinju radovi, nakon što su svi projekti završili, to je dio povijesne urbane cjeline, tako da su morali konzervatori biti uključeni. I evo, doista se nadam da ćemo godinu dana izgraditi svi skupa ovaj objekt. Kažem, svi skupa na inicijativu i vijeća gradske četvrti i mjesnog odbora i grada Zagreba. I onda kad se on izgradi, da će doista biti ponovno vraćen i društveni život u Čučerje. Tako da nemamo samo, a nadam se, vidite da je treći ministar izabran, a trebalo imati sastanak sljedeći tjedan, da će i konačno krenuti izgradnja zamjenskih obiteljskih kuća u postljemenskim naseljima i boljom brzinom konstrukcijska obnova obiteljskih kuća, jer ih je samo nekoliko trenutno u cijelom Zagrebu u konstrukcijskoj obnovi. Znate da je to ingerencija države i u tom smislu
sljedeći tjedan bi trebali imati sastanak sa ministrom Bačićem da prođemo sve što mi mislimo da treba iz perspektive grada Zagreba unaprijediti kako bi te procedure bile brže. Evo, toliko za sada. Može. Može? Evo, evo kolege, još HRT-a, 4. 3, 4. Znači pravo, lopo da prije bude gotovo. Evo ga, dobro. Naravno da bi trebalo biti.